Poštovane učenice i učenici, dobrodošli u video lekciju o književno-povijesnom razdoblju koje u hrvatskoj književnosti nosi naziv moderna ili preciznije prva moderna, a za označavanje kojega se često koristi i naziv esteticizam. Lekcija je iz područja nastavnog predmeta hrvatski jezik, a namijenjena je učenicima 3. razreda srednjih škola. Naslov lekcije je Moderna u europskim i hrvatskoj književnosti, uvod u razdoblje. Gradivo koje slijedi u službi je opisivanja i tumačenja književno-povijesnog razdoblja esteticizma ili moderne. Cilj obrade teme je usvajanje osnovnih informacija i spoznaja o tome razdoblju. Način rada pretpostavlja praćenje videa, koji se po potrebi može zaustaviti, ne bi li se zapisale ili zapamtile predstavljene informacije. Prije pokretanja videa, svatko od vas može se prisjetiti ima li kakvih pretpostavki ili spoznaja o razdoblju koje je posrijedi, o nekim njegovim značajkama ili predstavnicima. Iz kojih bi riječi bili izvedeni nazivi književno-povijesnog razdoblja moderne ili esteticizma? Što bi bila značenja tih riječi? Možete li pretpostaviti u kojim se stoljećima artikulirala poetika moderne ili esteticizma? Imate li pojam o tome koji bi bili glavni predstavnici književnosti moderne ili esteticizma? Riječi moderno, modernizam i moderna izvedene su iz latinske riječi modernus, odnosno iz francuske riječi moderne, što znači nov, suvremen, u skladu s najnovijim ukusom. Shvaćen na taj način, kao suprotstavljanje prošlosti, termin modern koristio se još tijekom 17. i 18. stoljeća u književnim raspravama između starih i novih, klasičnih i modernih. U širem smislu, pojam modernizam odnosi se na razdoblje društveno-političke i kulturne povijesti Zapada od kraja 18. stoljeća do početka postmoderne, odnosno do 1970. godina. U užem smislu riječi, taj se pojam odnosi na razdoblje društveno-političke i kulturne povijesti Zapada od prijelaza 19. u 20. stoljeće do početka postmoderne. Riječ moderna, izvedena iz njemačke riječi die moderne, sa značenjem moderni duh vremena ili moderna književnost, imenuje razdoblje s kraja 19. i početka 20. stoljeća u književnostima bivše Austro-Ugarske, uključujući i Hrvatsku. To razdoblje, koje je poznato i kao fin de siècle, odnosno kraj stoljeća, pri čemu se misli na kraj 19. stoljeća, odgovara razdoblju esteticizma u svjetskoj književnosti. Preciznije se ovo razdoblje u hrvatskoj književnosti naziva i prvom modernom, radi razlikovanja od takozvane druge moderne, koja će obilježiti 50. i 60. godine 20. stoljeća. Glavne premise esteticističke umjetnosti jesu inovativnost, neočekivanost i ekskluzivnost u odnosu na prošle poetike. S obzirom na to, ilustrativne su riječi austrijskog književnika i jednog od najčitanijih kritičara u Hrvatskoj u razdoblju moderne, Hermana Bara, prema kojima glavna je stvar i to odlučuje je li nešto novo, neviđeno i teško. I ako se smatra da je nešto nemoguće, bit će to dovoljan poticaj da se zato uporabe sve snage. Danas se umjetničko djelo ne vrednuje po uspjehu, po tome koliko lijepih i vedrih osjećaja može pobuditi, nego po teškoćama i naporima s kojima je povezano stvaranje djela. To je umjetnost plesača na jajima, gutača vatre i noževa. U studiji iz koje su citirane ove riječi, naslovljenoj Die Überwindung des Naturalismus, odnosno nadilaženje naturalizma, Bar je također ustvrdio: ja također vjerujem da će se naturalizam nadvladati kroz nervoznu romantiku. Još radije želim reći, kroz mistiku živaca. Sukladno potonjim riječima, poetika moderne, odnosno esteticizma, oblikovala se u velikoj mjeri po načelima koja podsjećaju na poetiku romantizma. Kao što se romantizam potvrđivao kroz opreke prema klasicizmu i prosvjetiteljstvu,
Tako se moderna, odnosno esteticistička književnost oblikovala dobrim dijelom kroz opreke prema poetikama realizma i naturalizma, kojima je u podlozi bila filozofija pozitivizma. Tako, dok su se pozitivizam, a analogno njemu i realizam i naturalizam, pozivali na razum, logiku, iskustvo, empirizam i stvarnost, esteticizam, odnosno moderna, u prvi plan ističu osjećaje, intuiciju, transcendenciju i metafiziku. Pri tome su mogli pronaći inspiraciju u filozofiji Andrija Bergsona, koji je držao da se ljudska spoznaja ne temelji na razumu, već na intuiciji, kao i u psihoanalitičkim tumačenjima Zigmunda Freuda, po kojima je izvor ljudskoga doživljavanja, osjećanja i ponašanja u podsvjesnome, koje se javlja u slikama i simbolima, pri čemu veliku važnost imaju i snovi. Za razliku od pozitivistički orijentiranih realizma i naturalizma, koji su težili objektivnome prikazivanju, utemeljenome na ideji mimeze kao odražavanja stvarnosti, esteticizam, odnosno moderna, teže iskazivanju vlastitoga, subjektivnog viđenja stvarnosti, to jest vlastitih dojmova, odnosno impresija. U tome im je uzor mogla biti filozofija Artura Schopenhauera, koja svijet definira kao subjektivnu predodžbu. Dok su se u realizmu i naturalizmu drugi prikazivali kao tipični predstavnici kolektiva, pri čemu se umjetnost shvaćala kao zrcalo, kritika i kao potencijalni korektiv društva, iz čega je proizlazio i stanoviti optimizam zbog mogućnosti popravljanja svijeta, moderna, odnosno esteticizam, inzistiraju na autonomiji umjetnosti, nalazeći da je ona samodostatan, izdvojeni, bilo buntovan, bilo rezignirani ukras svijeta, i onda kada posredno kritizira i prokazuje najdublje ružnoće, problematičnosti i promašenosti različitih aspekata društvenog života. Na ovako shvaćanje umjetnosti utjecaja je također mogao imati Schopenhauer, koji je, kao i Friedrich Nietzsche, u umjetnosti vidio spas u bezrazložnome svijetu. No poanta Schopenhauerovskog spasa ne rješava se u optimizmu, već je samo svjetla točka koja još više podcrtava sve prožimajući pesimizam. I naposljetku, dok je dominantna književna vrsta realizma i naturalizma bio roman, esteticizam i moderna se, kao i romantizam prije njih, okreću lirskim žanrovima, poglavito lirskoj poeziji. Jednu od osnovnih frustracija modernističke, odnosno esteticističke umjetnosti, proizašlo iz nastojanja da se uđe u ljudsku nutrinu s jedne strane, te iz nemogućnosti njezina cjelovitog zahvaćanja i pronicanja u njezine tajne s druge, izrazio je jedan od poznatijih hrvatskih modernističkih pisaca, Milivoj Dežman Ivanov, koji u svojoj pripovijesti Ispovjed piše: "Nečiju dušu spoznati. Dušu, dotično skup svih ideja, svih nazora, svih hotimičnih i nehotičnih misli i čuvstava. Koliko sam puta slušao naklapanja svojih prijatelja gdje su raščinjali nekoga koji nije bio prisutan, povadili mu iz života neke događaje, ulovili neke riječi i otale izvodili sve ostalo, sastavljali čitava čovjeka. A ja i opet velim, nemojte misliti da ste ikad ikog spoznali. Sebe samoga ponajmanje. Vidite, ja pomišljam pojedinca kao neki mozaik, kao skup milijuna najrazličitijih elemenata, a nipošto homogenu cjelinu." Ova je pripovijest objavljena u središnjem hrvatskom književnom časopisu posljednjih desetljeća 19. stoljeća, Vijencu. Časopisu na čijim se stranicama počela oblikovati hrvatska modernistička književnost, no koji, zasnovan na romantičarsko-realističkim temeljima, nije mogao izdržati zahtjeve modernističke poetike, pa je godine 1903. uslijed sukoba takozvanih starih i mladih u jeku hrvatske moderne bio obustavljen. Razdoblje esteticizma u svjetskim književnostima okvirno se omeđuje godinama 1890. i 1815. Riječ esteticizam dolazi od grčke riječi estanomai sa značenjem osjećam, opažam. Kao iznimno kompleksno književno-povijesno razdoblje i u okvirima pojedinačnih evropskih književnosti i u njihovu presjeku,
Esteticizam je najbolje predstaviti kao mnoštvo, odnosno pluralizam stilova, koji se međusobno u različitim kombinacijama isprepliču, ali i razilaze. Ti su stilovi neoromantizam, larpurlartizam, na kojemu se temeljilo i takozvano parnasovsko pjesništvo, simbolizam, impresionizam, dekadencija i secesija. Secesija, odnosno njemački secesion, naziv je koji se uvriježio u zemljama bivše Austro-Ugarske, dok se u drugim kulturama koriste drugi nazivi. Primjerice, u njemačkoj kulturi postoji naziv Jugendstil, u francuskoj Art Nouveau, u talijanskoj Stile Floreale, a u engleskoj Modern Style. A premda, kako se već navelo, esteticizam ili moderna počivaju na načelima u osnovi suprotstavljenima poetikama realizma i naturalizma, moguće je u njima pronaći i tragove tih poetika u svojevrsnoj dezintegraciji i prožimanju s drugim tipičnijim esteticističkim poetikama, kao što su simbolizam ili impresionizam. Takve primjere nalazimo u svjetski poznatim dramama Henrika Ibsena, Augusta Strindberga ili Antona Pavlovića Čehova, ali i u dijelima nekih hrvatskih autora kao što su primjerice Ivan Kozarac ili Josip Kosor. Iako je u konkretnim dijelima i kod konkretnih autora nerijetko teško govoriti o nekom od modernističkih stilova u čistome obliku, te je najčešće riječ o kombinaciji ili prožimanju pojedinih elemenata pripadnih različitim poetikama, načelno je moguće definirati svaki od navedenih stilova. Tako se, na primjer, neoromantizam profilira u prvome redu kao reakcija na pozitivizam, realizam i naturalizam, te se ističe subjektivnošću, emocionalnošću, historizmom, sklonošću prikazima egzotičnih mjesta i motiva, liričnošću i tajanstvenošću. Kao pojam izveden iz francuske izreke l'art pour l'art ili umjetnost radi umjetnosti, larpurlartizam je jedno od osnovnih gesla esteticizma uopće. Nastanak i popularizacija pojma larpurlartizam pripisuje se francuskome filozofu Victoru Cusanu te francuskome pjesniku Teofilu Gautieru. Larpurlartizam je zagovarao umjetničku estetiku neovisnu o etici, politici i emocijama, što je rezultiralo impersonalnošću književnosti, koja s velikim težištem na izrazu i formi djeluje u zvučnome smislu impresivno, ali hladno. Na poetici larpurlartizma svoj su program temeljili Parnasovci, pjesnički pokret ili pjesnička škola u Francuskoj 1860-ih. Tome su pokretu pripadali neki od najznačajnijih prethodnika modernističke poetike. U spomenutoga Gautiera osobito je značajan još i Le Conte de Lille. U okviru toga pokreta izašlo je 1866. godine 18 svezaka pjesama 37 pjesnika, naslovljenih Suvremeni Parnas. Među tim pjesnicima bili su i istaknuti simbolisti, također utemeljitelji modernističke poetike, Charles Baudelaire, Paul Verlaine i Stéphane Mallarmé. Parnasovci su dijelili stanovite sličnosti s romantizmom, odnosno neoromantizmom, prije svega orijentaciju na prošlost, posebno antičku i drugih drevnih civilizacija, što se naziva i arheološkim dekorom u književnosti. S druge strane, oni se od romantizma, odnosno od neoromantizma i odmiču, naročito od romantičarske osjećajnosti koje suprotstavljaju objektivnost, impersonalnost, kult forme, filozofičnost i erudiciju, čime najavljuju i simbolizam. Naziv simbolizam izveden je iz grčke riječi simbolon, što znači znak. Simbolizam je inzistirao na specifičnosti i ekskluzivnosti jezika poezije, naglašavajući da je njegova svrha sugestivnost, a ne razumljivost, zvučnost, a ne označavanje, simbolika, a ne opis. Do izražaja dolazi polisemantičnost, odnosno višeznačnost riječi, a pretpostavlja se i postojanje stvarnoga i nestvarnoga ili nadstvarnoga svijeta, koji su u međusobnome odnosu posredstvom simbola. Među poznatim piscima, u čijim dijelima je moguće pronaći egzemplarne znakove simbolističke poetike, treba spomenuti francuske pjesnike Charlesa Baudelaira, Artura Rimbauda, Stefana Mallarmea i Paula Verlaina.
njemačke pjesnike Rainera Mariju Rilkea i Štefana Georga, irske pisce Williama Butlera Yeatsa i Oscara Wilda, ruske autore Andreja Bijelog i Aleksandra Aleksandrovića Bloka, a od hrvatskih književnika Antuna Gustava Matoša, Vladimira Vidrića i Ivu Vojnovića. Naziv poetike impresionizma izveden je iz francuske riječi impression, što znači dojam. Kodifikatorom impresionizma mogao bi se držati austrijski fizičar i filozof Ernst Mach, za kojega je čovjek presjecište mnoštva osjeta i opažaja koji stvaraju dojmove. Uslijed preplavljenosti dojmovima stvara se mogućnost gubitka čvrstih obrisa vlastitoga individualiteta te uranjanja u atmosferu okoline. Time su u pitanje dovedene granice između pojedinih entiteta i vremenskih dimenzija, prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, ali i zbilje i privida. Stoga se impresionizam često zatječe u zonama između realizma i fantastike. Idealna impresionistička figura je figura flanera, bescinoga šetača koji se utapa u atmosferi modernog grada zapažajući u fragmentima najsitnije nijanse te atmosfere. Fokusiran na zapažanje dojmova i atmosfera, impresionist ih se trudi iskazati neposredno, izravno i na najsubjektivniji mogući način, pa njegovi iskazi djeluju kao psihogramski signali. Ovakvi se iskazi oblikuju između romantičarskih, odnosno neoromantičarskih ideala subjektivizma, senzibilnosti, slobode doživljavanja i izražavanja, te naturalističkoga ili neonaturalističkoga, neposrednog, izravnog i detaljnog prikazivanja doživljenoga. Figura flanera često se preklapa s još jednom modernističkom figurom, figurom boema, nekonvencionalnog dekadenta koji se suprotstavlja društvenim normama i pravilima. Stil životne boeme utjelovili su i mnogi modernistički pisci, od Baudelaire, Verlaina ili Rimbauda do velikana hrvatske književnosti Antuna Gustava Matoša ili Tina Ujevića. Impresionističke elemente moguće je pronaći u mnogih autora koji su egzemplarni i za poetiku simbolizma, između ostalih i kod našega Antuna Gustava Matoša. A za najreprezentativnije dijelo impresionizma, Slovi kapitalni, sedmotomni roman Marcela Prusta U potrazi za izgubljenim vremenom. Stil impresionizma, što ga određuju statičnost i logička nepovezanost motiva, asocijativnost i aluzivnost, slikovitost koja se postiže mnoštvom pridjeva odnosno atributa, oksimoronima i sinestezijama, te neposrednost koje pridonosi dominacija prezenta, na likovnom planu dobro ilustrira slika francuskog slikara Claude Monet'a Impresija. Kao posljednja razvojna faza simbolizma, kačto se ističe i dekadencija. Naziv koji je izveden iz istoimene srednjovjekovne latinske riječi, složene od riječi de i cadere, u značenju od ili iz i pasti. U srži dekadencije osjećanje je pesimizma, koje može pripadati iskaznome glasu dijela ili likovima, a koje je uzrokovano sumnjom u civilizacijski napredak te rezultira izgubljenošću pojedinca i njegovom isključenošću iz društva, prezirom prema društvenim konvencijama i suprotstavljanjem konvencionalnom moralu, čemu se suprotstavlja ideal estetskoga užitka. Uzor poetike dekadencije bio je između ostaloga i Charles Baudelaire sa svojom antologijskom zbirkom Cvjetovi zla, objavljenom 1857. godine. Tu zbirku odlikuje takozvana estetika ružnoće, koja proizlazi iz motiva koji referiraju na stvari i pojave tradicionalno percipirane ružnima i nemoralnima, predstavljene u formi podređenoj idealu izraznoga savršenstva. Zbog teme, motiva i tona cijele zbirke, dio pjesama je zabranila cenzura, a Baudelaire je, kao i njegov suvremenik Gustave Flaubert, zbog svojega romana Gospođa Bovary, koji je objavljen iste godine kad i Cvjetovi zla, morao odgovarati na sudu zbog uvrede javnog morala. Za jedan od najreprezentativnijih romana dekadencije uzima se slika Doriana Greja, Oscara Wilda, a upečatljive dekadentne likove i atmosfere u hrvatskoj književnosti donijeli su primjerice prije spomenuti Ivo Vojnović,
Potom Janko Leskovar, posebice poznat po svojoj glasovitoj noveli Misao na vječnost, koja se uzima za pionirski tekst hrvatske moderne, te Milutin Cihlar-Nehajev, čiji se roman Bijeg drži najboljim romanom toga razdoblja hrvatske književnosti. Kao što je prije rečeno, za imenovanje književnosti moderne u hrvatskoj se kulturi koristi i naziv secesija, izveden iz latinske riječi secesio sa značenjem razdruživanje. Za egzemplarnu filozofiju secesije funkcionirala bi filozofija Friedricha Nietzschea, koji između ostaloga kao imperativ nalaže izrazitu artificijelnost. Prepoznatljivi signali secesijske poetike jesu stilizacija i ornamentalizacija, prispodobive sličnim postupcima u likovnim umjetnostima, što u književnim dijelima do izražaja može doći i na sadržajnoj i na izraznoj razini. Kao primjeri secesionističke poetike u hrvatskoj književnosti često se ističu pojedina dijela Vladimira Nazora, primjerice njegove Istarske priče. A da je secesija bila legitiman pojam kojim je hrvatska moderna označavala samu sebe, potvrđuje programski tekst secesija Ive Pilara, koji se prvenstveno odnosi na likovnu umjetnost, ali su njegovi zahtjevi za slobodu umjetnika i stvaralaštva te za demokratizaciju umjetnosti ilustrativni za zahtjeve svekolike onodobne hrvatske umjetnosti, pa i književne. Koliko god da je u svojim programatskim manifestacijama bila apolitično orijentirana, moderna u hrvatskoj književnosti je, poput većine drugih književno-povijesnih razdoblja od preporoda do suvremenosti, bila izrazito politički uvjetovana. Stoga se prema jednome periodizacijskom modelu i kronološke granice hrvatske moderne izvode iz godina koje označavaju političke događaje. 1895. kada je za posjeta cara Franje Josipa prigodom otvorenja nove današnje zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu spaljena mađarska zastava, te 1914. kao godine koja je označila početak Prvog svjetskog rata. Za donji poetički kronološki prag hrvatske moderne uzima se, s jedne strane, godina 1891. kada je Janko Leskovar u Vijencu objavio pripovijest Misao na vječnost, te, s druge strane, 1892. kada je Antun Gustav Matoš, također u Vijencu, objavio pripovijest Moć savjesti. Gornja je poetička kronološka granica moderne istovjetna s njezinom gornjom političkom granicom. 1914. godine objavljena je i kultna pjesnička zbirka hrvatske moderne, Hrvatska mlada lirika, a iste je godine umro veliki učitelj ili, kako su ga zvali njegovi sljedbenici, rabi hrvatske moderne Antun Gustav Matoš. Odjeci modernističke poetike pojavit će se još jednom 1917. godine, kada će Matoševi sljedbenici ili, kako su sami sebe nazivali, njegovi učenici ili discipulusi, Matoševci, objaviti svoj almanah Grič. Bilo je to 3 godine nakon objavljivanja prvoga hrvatskog ekspresionističkog časopisa Vihor Vladimira Čerine, godinu dana nakon objavljivanja njegova poetičkog nasljednika Kokota Ulderika Donadinija, te iste godine kada je objavljen ekspresionistički časopis Vijavica Antuna Branka Šimića. Kao posljedica zagrebačkog događaja 1895. godine, hrvatska se moderna programatski usmjerila u dva pravca. Ta su dva pravca obilježila pokret hrvatske moderne koji se omeđuje godinama 1897. i 1903. kao završnom godinom vladavine omraženog hrvatskog bana Kuen Hedervarija, s kojim se povezuju mađarizacijski pritisci protiv kojih je hrvatska moderna bila snažno orijentirana. Nositelji pokreta hrvatske moderne bili su hrvatski sveučilištarci koji su sudjelovali u spaljivanju mađarske zastave nakon čega su doživjeli politički progon, pa ih je dio otišao na studije u Prag, a dio u Beč. Praška grupa inspirirala se socijalnim realizmom Tomaža Masarika te je istupila s časopisima Hrvatska misao i Novo doba, dok je bečka skupina zagovarala izraziti artizam, a njezini su časopisi bili Mladost, Hrvatski salon i Život.
Moderna je bila izrazito plodno razdoblje časopisne produkcije u hrvatskoj kulturi, a od mnoštva književnih časopisa u kojima su surađivali vodeći hrvatski modernistički pisci, valjalo bi svakako izdvojiti Sarajevsku nadu te časopis Društva hrvatskih književnika Savremenik. Društvo hrvatskih književnika novonastala je modernistička književna institucija osnovana u jeku moderne, 1900. godine, i u njoj su se okupljali pisci koji su se deklarirali kao mladi. Zagovarajući modernističke tendencije, ušli su u sukob s takozvanima starima, okupljenima oko Matice Hrvatske, književne institucije koja je bila utemeljena još u vrijeme hrvatskog narodnog preporoda. Uslijed sukoba između rečenih starih i mladih, ugašen je središnji hrvatski časopis druge polovine 19. stoljeća, Matični vijenac, u kojemu je, kako se reklo, hrvatska moderna stasala, no kojega Matica nije htjela dalje podupirati u modernističkom smjeru, držeći da je suviše apolitičan, a time i anacionalan. Jedan od reprezentativnih primjera polemike koja se vodila između starih i mladih bio je prijepor oko zbirke pjesama Milana Begovića, knjiga Bokadoro, za koju su stari tvrdili da je bolesna lirika, dok su mladi za nju imali samo riječi hvale. U sukob stari-mladi bilo je involvirano mnoštvo privatnih i javnih faktora, koji nisu svedivi na jednostavne i crno-bijele relacije, što dokazuje i činjenica da su mladi za svoj uzor izabrali jednog od starijih pisaca, etabliranoga u razdoblju realizma, Ksavera Šandora Đalskoga, za što su međutim i imali opravdanje, jer se u Đalskijevim dijelima doista mogu pronaći i neki modernistički, primjerice impresionistički elementi. Prvi predsjednik Društva hrvatskih književnika bio je još stariji, Ivan Trnski, koji je na hrvatskoj književnoj sceni bio nazočan od preporodnog razdoblja. Heterogenost i kompleksnost hrvatske moderne možda najbolje zrcali jedno od njezinih najparadigmatskijih izdanja, već spomenuta zbirka Hrvatska mlada lirika, za koju je pisac njezina predgovora Ljubo Vizner ustvrdio da je amalgam različitosti, pogled unatrag i vrata na pragu u novo. U hrvatskoj mladoj lirici bile su objavljene pjesme 12-orice hrvatskih pjesnika: Ive Andrića, Vladimira Čerine, Vilka Gabarića, Karla Hojzlera, Zvonka Milkovića, Stjepana Parmačevića, Janka Polića Kamova, Tina Ujevića, Milana Vrbanića, Ljube Viznera, Nikole Polića i Frana Galovića. Dio tih pjesnika u svojim je pjesmama nepokolebljivo slijedio Matoša, dok se dio njih od Matoša odmakao, čak ga i polemički osporavajući. Jedni i drugi, međutim, dokazuju da su i hrvatska mlada lirika i hrvatska moderna bile upravo onakve kakvom je hrvatsku mladu liriku okarakterizirao Vizner. I amalgam različitosti i pogled unatrag i vrata na pragu u novo. Jedan od najboljih pjesnika te zbirke, Janko Polić Kamov, bio je u trenutku njezina izlaženja već 4 godine mrtav, no on je svojom avangardnom poetikom pretekao mnoge autore koji će ga nadživjeti, kao što je pretekao i razdoblje moderne same. Još jedan pjesnik koji je u svojim dijelima aktualizirao avangardnu poetiku, Fran Galović, umro je u godini izlaženja zbirke. Iako je u njoj istupio tradicionalnim matoševskim stihovima, Vladimir Čerina je iste godine kad je objavljena hrvatska mlada lirika objavio ekspresionistički časopis Vihor, a u toj su se zbirci pojavila i dva pjesnika koji će vrhunce svoje književne slave steći tek u narednim desetljećima, Ivo Andrić i Tin Ujević. Svoj izniman pjesnički talent Tin Ujević je u hrvatskoj mladoj lirici najavio između ostalih i jednom dijalektalnom čakavskom pjesmom, Oproštaj, a prije njega Vrata je od preporoda zapostavljanoj dijalektalnoj lirici u razdoblju moderne otvorio Matoš, poznatom pjesmom Hrastovački nokturno, objavljenom u pripovijesti Nekad bilo, sad se spominjalo. Trend dijalektalne poezije u Hrvatskoj su moderni do estetske virtuoznosti doveli, kada je riječ o kajkavskoj književnosti, Fran Galović i Dragutin Domjanić, a na polju čakavske književnosti Vladimir Nazor.
Hrvatska se moderna pokazala i kao vrijeme afirmacije dviju znamenitih hrvatskih književnica. Najpopularnije hrvatske spisateljice svih vremena, Marije Jurić Zagorke, te klasika hrvatske dječje književnosti, hrvatskoga Andersena i višestruke hrvatske kandidatkinje za Nobelovu nagradu Ivane Brlić-Mažuranić. Sažimajući postignuća esteticističkoga, odnosno modernističkoga književno-povijesnog razdoblja, važno je naglasiti da su u njemu procesi autonomizacije i demokratizacije književnosti na svoj način pokretani stoljećima ranije od humanizma, posebno od prosvjetiteljstva i romantizma, privedeni kraju. Osim što se okrenula svojemu vremenu i budućnosti, što je deklarirala i svojim imenom, moderna je rekapitulirala i mnoge značajke vlastite tradicije, kad što ih polemički osporavajući, a kad što ih i ugrađajući u sebe. U moderni je hrvatska književnost uhvatila korak sa simultanim evropskim strujenjima, te su u njoj stasala mnoga imena i fenomeni koji će postati i ostati prepoznatljivim predstavnicima nacionalne književne kulture do danas.